이어서 지금 오다. Opustićemo najprije kožu lica. Čeljust. Ramena. Stomak. Pustiti bedra da se skroz otvore. I sad ćemo osjetiti kako nam kapci postaju sve teži. Oči se zatvaraju. I postajemo svjesni mira, opuštenosti, ravnoteže. Pustit ćemo sve što nije ovaj trenutak sada. I svjestit ćemo sad i ovdje. Sad i ovdje. Zamisli i osjeti kako lagano lebdiš. Lagano lebdiš iznad beskrajnog mora energije. Beskrajnog mora energije. Mora koje se zrcali prema tebi. Zrcali sve što jesi. Tvoj viši um. Tvoju dušu. Tvoju naddušu. Sve što jesi. Sve od čega nisi nikada odvojen. Sve se više i više opuštaš. I toneš dublje i dublje centar svojeg bića. Sad i ovdje. Udah nos, izdah usta. I nastavi disati glasno. Uđaj dah. Primijeti taj zvuk udaha i izdaha. Primijeti kako udah podsjeća na vibraciju so, izdah na vibraciju ham, so, ham, ja, sam, savršene ravnoteži. Integriraj tu vibraciju. Ja sam. I osjeti kako želiš to. Ostani miran u istom položaju. I osjeti stražnji dio grla dok udišeš i izdišeš.
sve je u redu. Budi svjestan da ćeš postići sve što trebaš postići. Daj sve od sebe dok udišeš i izdišeš. Prati vibraciju u kojoj te to vodi. I sjeti ekspanziju unutar tijela. Sjeti prsni koš. I sad dozvoli da izdah ispuni cijeli tvoj prostor. Izdah ispunjava cijeli tvoj prostor, cijelu tvoju stvarnost novim frekvencijama. Osjeti to stanje dopuštanja. Osjeti kako te to stanje dopuštanja centrira. Samo nastavi disati na ovaj način. Počet ćemo zamišljati. To možeš napraviti na koji god način želiš. Možeš vizualizirati, možeš osjećati. Doberi onaj način koji je tebi najprirodniji. I onda zamisli najuzbudljiviji scenarij koji možeš zamisliti da se može dogoditi u tvom životu. Najuzbudljiviji scenarij koji možeš doživjeti. Uzmi si vremena. Nije važno koliko vremena ti treba. Nije važno gdje se nalaziš. Dozvoli si potpunu slobodu i zamisli svoje bivanje u tom scenariju. Najuzbudljivijem mogućem. Zamisli da taj scenarij postoji upravo sad. Nastavi disati uravnoteženo, mirno, svjesno. Sa svakim udahom podržavaš vibraciju. Sa svakim izdahom puniš svoj prostor vibracijom uzbuđenja. Dopusti si da uroniš duboko, duboko u svoju vizualizaciju. Pogledaj je, dobro je pogledaj. Vidi to što želiš. I to je stvarno. To je stvarno sada. Ti si doista sada tamo. To se događa. To nije fantazija. To nije nešto što tek treba doći. To je sad. To se već dogodilo. Stvori najuzbudljiviju sliku koju možeš upravo sada. I nevažno je ima li slika sve što baš će biti tako. To je simbol koji ti omogućava manifestirati razinu uzbuđenja.
vibraciju koja je u skladu sa tvojim istinskim ja. Ovo je vibracija tvoje prave prirode. I najvažnije u ovom trenutku, to je najvažnije sada, da budeš u tome. Sjeti uzbuđenje, sjeti ovaj sada i pusti da te preplavi ekstaza, jer sjećaš je upravo sada, bivajući u svojem scenariju. Ti živiš taj scenarij sada, najuzbudljiviji koji možeš zamisliti. Sjeti kako ga živiš. Vidi sebe kako ga živiš. Znaš da je ovo stvarno i događa se sada, u ovom trenutku. Sada je to stvarno, bez obzira koliko si daleko stigao. Sada je to stvarno. To se već dogodilo. Sjeti energizirajuću toplinu i hladnoću kako prolaze kroz tvoje tijelo. Toplinu i hladnoću. Izazivaju vibracije uzbuđenja. Trnce koje možeš osjetiti. Jednako ih možeš osjetiti kao ovaj osjećaj mira, dinamičnog, meditativnog mira. Stanja uzbuđenja, ravnoteže, energiziranog mira. Udisaj, izdisaj, ekspanzija. Dopusti svemu da se dogodi. I osjeti kako se stapaš sa svojim izdahom i sa udahom. I ta energija koju dišeš i izdišeš, to je tvoj život. Taj uzbudljivi scenarij, to je tvoj život. I sad pogledaj svaki detalj, svaki djelić koji možeš zamisliti. I učini sve što treba u tom životu i svoje vizije. Na način kako bi to u njemu činio. Vidi sebe. Jer to je stvarno. Taj život je stvaran. I taj način na koji radiš sve što radiš u toj stvarnosti. Možda je drugačiji nego što radiš inače. Prepoznaj tu razliku. Dopusti si da osjetiš tu razliku. I sjeti da si sada iznad svega što si nekada radio.
Ovo je sada stvarno. Ovo je tvoj život. Tvoja istina. I dozvoli da se kristalizira u tebi. Sjeti kako se skušnjava u tebi. I osjeti neminovnost te realnosti. To je potpuno neminovno. To je sada. Sjeti je u svojoj krvi, svojim kostima. Sjeti kako teče unutar tebe. To je ono što ti jesi. To je ono kako ti živiš. To je stvarno. I događa se upravo sada. Stavi disati s punom pažnjom i udiši val za valom ove energije. Ostani u svakom valu i osjeti kako je nepregledan. Sjeti svu strast, svo uzbuđenje, svih mogućnosti koje dolaze s tim životom, svih mogućnosti koje dolaze sa tom realnošću. Sve su ti mogućnosti na raspolaganju. Sve su ti mogućnosti na raspolaganju. Sva inspiracija ti dolazi. Sva manifestacija, magična i čudesna. Svi sinkroniciteti. Sve je to potpuno prirodno u ovom životu. Sve su to svakodnevne pojave. I osjećaš kako se navikavaš na to. Ne primaš zdravo za gotovo, nego se navikavaš. Sve su ti mogućnosti na raspolaganju. Svi sinkroniciteti su potpuno prirodni. I ta eksplozija uzbuđenja, ta znatiželja, istraživanje, uzbuđenje, strast, to je dio tvog života. Učini to svojim. To je tvoje prirodno stanje. To jesi ti. Sjeti ovo stanje cijelim svojim bićem. Svakom svojom stanicom. To je dio tvoje prirodne vibracije. Prirodne vibracije. Istine. To si ti. To je tvoja istina. Djeluješ na frekvenciji koja je najbolja za tebe. Za najviše kreativnosti,
za najviše ljubavi, za najviše inspiracije, za najveće uzbuđenje, užitak i za najveću uvjerenost da je sve upravo tako. U ovom životu koji postoji sada, ovo je stvarno. Istraži, ispitaj svoju novu okolinu. Njezin najširi oblik. Sve njezine aspekte. Unutra, izvana. Sa udahom dovedi to stanje ponovno u sebe i učini to stanje svojim. Sjećaš kako te to stanje osvježava, podržava. Možeš utonuti u to stanje kad god želiš. Ponovno i ponovno, sa svakim dahom. Ovo je tvoje prirodno stanje. Tvoje prirodno stanje bivanja. Tvoja istinska frekvencija. Ona je u potpunosti, u cijelosti, ti. To je jezgra tvojeg bića, esencija tvoje energije, kristal kreacije, multidimenzionalni kristal kreacije, vibrira na gama frekvenciji. Predivan ton izlazi iz njega. To je tvoj gama ton. Bez obzira kako zvuči. Upravo sada. Svijesti. To je tvoj ton. Tvoja prirodna vibracija. To je ton kojim zvučiš. To je tvoj jedinstveni izraz svega što te podržava. U apsolutnoj, bezuvjetnoj ljubavi. Otpustio si sve što nisi ti. Sve što je nepotrebno u tvom životu. Otpustio si sve što je nevažno za tebe. I sada pogledaj slobodno, jasno i savršeno. Iz daha u dah u sve što jest. Sjeti tu vibraciju, sjeti tu pjesmu, taj zvuk. To je to. To si ti. Nastavi udisati i izdisati. Kao valovi oceana dok miluju obalu. I vidi moć, beskrajnu moć. Moć koja dolazi ponovno u ponovno. U svojem najjačem obliku. Opusti se u tom stanju.
Odmori se u tom stanju. Sjeti kao da padaš u zagrljaj. Nema viškova. Teci sa strujom. I osjeti bezuvjetnu ljubav iznad svega. Dahni, izdahni. I osjeti kako se tvoj ton utišava. I svjetlo se polako gasi. Tebe grli baršunasta tama. Polako i mekano njišete u svom zagrljaju. Nastavi disati nježno i moćno kao valovi na obali. Nošen si strujom velikog oceana postojanja. Kliziš po površini oceana i gledaš u zvijezde iznad sebe. Sjećaš dubine beskrajnog mora ispod sebe. Beskrajnog mora svugdje oko tebe. Beskrajnog. I osjećaš mir. Ti i mir ste jedno. Vi ste potpuni. Kada izađeš iz ovog stanja, biti ćeš u potpuno novoj stvarnosti. Stvarnosti koja je ispunjena gama vibracijom, tvojom istinom. Stvarnosti koju si udahnuo sa ovom meditacijom. Dopusti svojoj mašti da je mijenja kako god tvoja duša želi. Dozvolio je da ti služi. I djeluj iz ove vibracije. Djeluj iz ovog uzbuđenja. Iz ove strasti. Djeluj iz ovog zadovoljstva. Djeluj iz ove ljubavi. Djeluj iz ove kreativnosti. Djeluj iz ovog trenutka. Dobrodošao kući. I uzet ćemo udah na nos. I još jedan. Mekan i osmijeh.
kad ste spremni. Možete protrljati dlanove. Staviti na oči u svojem tempu. Najprije otvori oči unutar dlanova. I onda polako makni dlanove.